Lijepi pozdrav, dobar dan. Dakle, tema današnje presice je obnova. Bez obzira što o obnovi naš premijer nije želio neko vrijeme govoriti, od potresa u Zagrebu je prošlo skoro 3,5 godine, od potresa na području Banije, kosa crta Banovine, je prošlo 2,5 godine i došlo je vrijeme da naš premijer kao paun hoda i hvali se. Dakle, novci koji su bili namijenjeni iz Fonda solidarnosti su potrošeni. I dobro je da su potrošeni. I dobro je da se je radilo. Ono što treba dati odgovore je na nekoliko pitanja. Prvo pitanje je za što su potrošeni. Ja recimo znam da se od tih sredstava obnavlja knjižnica u Bjelovaru koja je meni neposrednom susjedstvu moje rodne kuće i znam da potresa u Bjelovaru nije bilo. Ali ok, ako su dobili uvjete da to mogu raditi, u redu. Drugo pitanje na koje treba odgovoriti, zamislite da su radovi rađeni pred godinu dana, koliko je u tih godinu dana povećana cijena radova i koliko je povećana cijena materijala, pa što se je sve moglo napraviti. I treće, što je za mene najvažnije, najključnije pitanje, govorim dakle o ovim sredstvima i uopće o obnovi, evidentno i jasno je sad. Držao je najprije onog nesposobnog i korumpiranog bivšeg ministra Horvata. Onda je stavio ministra Paladina koji odmah imao vezane utege oko noge koji nije radio ništa. Dakle, premijer je želio da u godini pred izbore on otvara završetak radova i njegova je odgovornost zašto od obnove, kad govorimo o obnove javnih zgrada, nije krenuto na vrijeme i zašto su rezultati tek sad. Dakle, evidentno je da on to nije htio. Za to vrijeme mu je sadašnji ministar Bačić cijelo vrijeme bio na raspolaganju, bio na Saboru. Da je premijer htio da obnova ide na način na koji to trebalo ići, je ministar Bačić mogao biti ministar već 2 ili 3 godine i već smo mogli imati značajno drugačije. Druga stvar o kojoj hoću progovoriti i jasno reći je sljedeće. U Zagrebu još uvijek kad hodate niste baš sigurni jel će vam nešto pasti na glavu ili vam neće pasti na glavu kao posljedica potresa. Ljudi koji u Zagrebu žive u kontejnerima su potpuno zaboravljeni i o tim izgradnjama obiteljskih kuća, odnosno stambenih objekata u Zagrebu smo zaboravili. A zamislite 2,5 godine nakon potresa na području Banije i Banovine smo se sjetili i rekli, odnosno sjetio se premijer zajedno sa svojom vladom, da ljudi ne mogu živjeti u kontejnerima. Nakon što žive 2,5 godine i što rade? Između ostalog rade za njih privremeni smještaj. Iza poplave 64. godine koja je bila u Zagrebu je napravljen privremeni smještaj, jedno cijelo naselje je bilo namijenjeno za privremeni smještaj, to je Retkovec, i bilo je područje, bili su barake tamo negdje na Maksimiru vezano u smještaj ljudi. Ljudi još uvijek živi u tim barakama, tad su dobili privremeni smještaj. Kad sam ja premijeru rekla da od područja Banije, odnosno Banovine, rade kontejnerland, onda se je uvrijedio. Dakle, ono što hoću reći, za mene je obnova prvenstveno i zaista izuzetno važno političko pitanje. Za obnovu na način na koji ide, način na koji kasni i na način na koji se odvija je isključivo kriv premijer Plenković. Od onog premijera Plenkovića koji je bio gađan grudama i koji se nije usudio ići na Baniju, sad imamo jednog premijera Plenkovića koji kao paun hoda okolo i hvali se nečim, ali na ključna pitanja još uvijek ne daje odgovore. I mi moramo postaviti ta ključna pitanja. Ključno pitanje je koliko se je više moglo sredstava potrošiti, uložiti. Ključno pitanje je što iz tih sredstava, gdje su se ona ulagala i ključno pitanje je što s ljudima? Što s ljudima koji još uvijek čekaju svoje bazično pravo, a to je pravo na dom? Evo, hvala lijepo.